Predsjednik glavnog odbora Srpske demokratske stranke Milan Miličević odustao je od kandidature za srpskog člana predsjedništva BiH. Predsjedništvo stranke, ali i javnost o svemu je obavijestio u pismu u kojem ističe da mu je ranije predsjednik stranke Mirko Šarović sugerisao da odustane od kandidature. Da li je Miličevićevim povlačenjem otvoren put Šaroviću za kandidaturu? Prema Miličevićevim tvrdnjama, Šarović je rekao da bi njegova kandidatura podijelila stranku i stvorila loš ambijent. Da li opozicija ima samo jedan zajednički cilj, pobjeda na izborima, a sve ostalo različito? Odgovor se možda može tražiti u odnosima ne samo među opozicionim političkim partijama, već i unutar njih. Iako se o Milanu Miličeviću iz SDS-a govorilo kao potencijalnom kandidatu za predsjedništvo BiH na predstojićim izborima ispred opozicije, pismom koje je poslao u svoju stranku na tu priču stavio je tačku. Sve je tvrdi trebalo završiti mnogo ranije. Srpska demokratska stranka kao najveća opoziciona partija trebala je odavno da provede proceduru izbora kandidata za jednu od pojedinačnih funkcija za predstojeće izbore, te da ga što prije promoviše i krene u kampanju. To do danas nije urađeno. Predsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović kaže da još neće izlaziti sa kandidatima i da bi zato bilo prerano da su sa tim išli prije nekoliko mjeseci. Tvrdi da je Miličeviću rekao da mora preuzeti odgovornost ako želi biti kandidat. Na prošloj sjednici, prije 7-8 dana, rekao sam, Milene, ukoliko želiš da budeš kandidat, želiš da preuzmeš odgovornost, treba da budeš potpuno jasan i da se opredeliš, ja ću te podržati u tome. A Miličević je u pismu bio potpuno jasan kada je naveo da je na njega vršen i pritisak da odustane, i to upravo od Šarovića koji je, kako kaže, predlagao sebe. Smatram da predsjednik stranke već dugo stvara preduslove i ambijent za svoju kandidaturu na koju, po mišljenju mnogih, ima pravo kao predsjednik. Sve ostalo bi, po mišljenju predsjednika SDS-a i jednog dijela rukovodstva, bila podjela stranke i opstrukcija. Na prošloj sjednici predsjedništva predsjednik SDS-a je predložio da do sljedeće sjednice, a koja se upravo danas održava, razmislimo o povlačenju svoje kandidature, da ne bi došlo do podjele u stranci i preglasavanja, te da se predsjedniku SDS-a omogući kandidatura. A sjednica predsjedništva održana je danas, iako su u stranci znali da Miličević, koji je njen član, zbog porodičnih obaveza ne može da prisustvuje. Ono što nije mogao da kaže lično, odlučio je da navede u pismu, između ostalog i to da je pogrešno da o kandidatu odlučuje jedan ili dva čovjeka. I naši izvori tvrde da u SDS-u glavnu riječ vode Šarović i Radović. I dok Šarović sve demantuje u izjavi za RTRS, u jednom trenutku govoreći o Milanu Miličeviću, pominje drugog stranačkog kolegu. Da li je to bio lapsus? Milan Radović je smatrao, to sam kolegama vašim rekao, da on odustaje zbog toga prije svega što... Milan Radović, mislite Milan Miličević. Milan Miličević, sve ovo što sam govorio, govorio sam o Milanu Miličeviću, moj saradnik je Milan Radović također. Podsjetimo da je Milan Miličević i ranije govorio da opozicija treba što prije imenovati kandidata za jednu od pojedinačnih funkcija za predstojeće izbore i objaviti njegovo ime. Također poznata je i njegova izjava da opozicija do cilja pobijediti izbore može, kako je rekao, u jednoj koloni. Sada se iz opozicionih redova često čuje priča o petoj koloni.